U turizma i sporta doktoricu Martinu Jeričević. Sve prisutne sportašice koje će nastupiti na predstojećim olimpijskim medijima, Hrvatski olimpijski odbor i Ured za ravnopravnost spolova. Poticaj za taj projekt i kampanju promocije hrvatskih sportašica dali su rezultati jednog istraživanja kojeg je provela agencija, a koje su pokazali da se u elektroničkim medijima o ženskom sportu posvećuje izuzetno malo prostora, kažu na manje od 5%. I za paralimpijke, radi toga jer nakon olimpijskih igara u Tokiju, ako budu održat će se i paralimpijske igre. Drugi dio naslovak tog projekta bit će organizirane edukacije za ženski sport. Što više razine te ravnopravnosti u društvu. U skladu s tim, Vijeće za elektroničke medije od 2014. godine, kada agencija postaje članicom jednog od regulatora, mediteranske regulatorne mreže, i potpisuje deklaraciju o poticanju muško-ženske ravnopravnosti i borbe protiv rodnih stereotipa, aktivno radi na detektiranju rodnih stereotipa i različitih oblika diskriminacije u medijima. U sportu, a sa Hrvatskim olimpijskim odborom imamo više od 10-godišnje suradnje na ovim pitanjima. Dakle, ovaj projekt je izuzetno važan i još uvijek smo suočeni sa činjenicom da je ženski sport manje vidljiv, manje vrijedan od muškog sporta. Dovoljno je pogledati dnevne listove pa vidjeti koliko je stranica posvećeno muškom sportu ili vidjeti ovo što je već danas bilo rečeno kako se medijski prati ženski sport. U Olimpijskom odboru i njezinoj predsjednici Komisije za ravnopravnost spolova gospođi Morani Gruden Paliković na osmišljavanju ovakvog projekta i okupljanju svih nas i dionika koji danas govorimo ovdje i o našoj ulozi koju ćemo imati u ovom hvalevrijednom projektu. Kao što smo se dogovorili, glavni zadatak moje institucije bit će provesti jedno istraživanje o zastupljenosti žena, sportašica u medijskom prostoru iz, dakle, perspektive ravnopravnosti spolova. Primjeran fokus bit će na tome kakav tretman imaju sportašice u odnosu na sportaše. Rezultati tog istraživanja moći će se koristiti kao polazišna točka za predlaganje mjera u okviru naših nacionalnih politika. Aron već bio rekao, to istraživanje pokazao da zapravo u onom dijelu vijesti. Za Tokio, s obzirom na ove naše uvjete, ja bih rekla da dajemo naravno sve od sebe, bez obzira što nas je sve ovo zateklo. Treniramo onoliko koliko možemo, imamo mali problem, a to je odlazak van zemlje na turnire i na pripreme sa drugim sparinzima, ali zato u Zagrebu ja i trenerica pokušavamo raditi najbolje, znači najviše sparinga koji možemo što se tiče Zagreba i cijele Hrvatske. Što očekivati od Tokija? Naravno da je sad jako teško išta i prognozirati moju formu i formu mojih protivnica. Nisam ih vidjela već godinu i pol, ali jako dobra vijest je šta u 7. mjesecu napokon imamo jedan jedini turnir s kojim se nadam da ćemo se uspjeti pripremiti za Tokio. Pozdravljam ovaj hvale vrijedan projekt Glas žena u sportu i samim time što ste tu iza nas, jako puno nam pomažete. Isto tako, moje pripreme idu jako dobro. Jako je teško ostati motiviran u ovim okolnostima koje su nas zatekle. Naravno, olimpijske igre su i odgođene za godinu dana. I jako teško je i formu tempirati, ali evo, moj tim i ja smo jako zadovoljni kako idu pripreme. I evo, sad sam trenutno u bazičnom periodu, što znači da skupljam jako puno kilometara, pa čak do 200 km tjedno. Moram priznati, iznenadili ovim olimpiskepticizmom oko Tokija, tako da sam iskreno morala ići pogledati na mobitel da li mi je možda stigla kakva poruka što se dogodilo u međuvremenu, međutim ne. Olimpijske igre će se održati i mislim da bi zapravo bilo jako, jako loše kad bismo ih odgodili, odnosno to bi bilo otkazivanje.
jer sljedeće godine imamo zimske olimpijske igre u Kini, a onda već 2024. dolazi Pariz. A otkazivanje olimpijskih igara bilo bi ne samo pobjeda ovoga virusa nad čovječanstvom, jer mislim da je održavanje upravo dokaz otpornosti ljudske vrste na bilo koje izazove, pa tako i viruse, već bi to bilo i oduzimanje snova, ovih predivnih snova koje smo čuli od hrvatskih olimpijki i paralimpijki, kojima želim doista ostvarenje njihovih snova u Tokiju.